da će sličnu sudbinu vrlo vjerojatno Beroša doživjeti gradonačelnik Karlovca, gospodin Mandić, koji je ujedno i saborski zastupnik. Naime, vrlo jasna činjenica da Karlovac kao takav ima problem vode, koje je Most kao takav prijavio Odboru za nacionalnu sigurnost unutar Hrvatskoga sabora, Vladi Republike Hrvatske, europskom tužitelju i svim ostalim institucijama, DORH-u i tako dalje, koje su važne za sve one situacije koje dovode do ugrožavanja nacionalne sigurnosti naših građana. A o čem se zapravo radi u pozadini i zašto će vrlo vjerojatno isto tako završiti? Dakle, to je promjena izgradnje vodoopskrbnog i vodootpadnog sustava u Karlovcu sa europskim novcem se išlo u promjenu kanalizacije, što je dovelo do kolapsa sustava u Karlovcu, prije svega u gradskoj četvrti Zvijezda, ali onda i u ostalim drugim gradskim četvrtima gdje kao posljedica toga, ali i ostalih politika gospodina Mandića, koji je gradonačelnik grada Karlovca i saborski zastupnik ovdje u Hrvatskom saboru, da ljudi danas piju fekalne vode, da ljudi danas piju vode koje su pune teškog metala, da su to vode koje su uništile upravo kućanske aparate ljudima i da one količine teškog metala i fekalnih bakterija i tako dalje mogu ozbiljno ugroziti zdravlje naših ljudi koji žive u Karlovcu. Nadalje, samo da znate u kojoj mi policijskoj državi živimo. Svaka osoba koja danas prijavi da je nepitka voda u gradu Karlovcu, Malenica koja je glavna u poduzeću VIK, odnosno Vodovod grada Karlovca, i gradonačelnik grada Karlovca Mandić šalju policiju ljudima na vrata. Ponavljam, šalju policiju ljudima na vrata. Da ne bi slučajno nekome palo na pamet da prijavi da pije nepitku vodu i koji dolazi iz sustava Karlovca, koji da još bude paradoks veći, na 4 rijeke danas ljudi moraju kupovati plastične one galone i pitku vodu, a imaju 4 rijeke tamo. A sve je to nastalo izgradnjom kanalizacije i vodootpadnog sustava sa europskim novcem. Ne samo da je nepitka voda, nego ljudima fekalije plutaju po podrumima. Pa to je katastrofa. Ne samo to, nego ista ta prozvana Malenica je poslana od gradonačelnika grada Karlovca da nedjeljama, kada se ljudi odmaraju, maltretira sve ljude tamo, kogod da je prijavio vodu, ona im kuca na vrata i ulazi u stan i ima ispade tamo emotivne, vičući, prijeteći ljudima. To je dio građevine o kojoj mi danas razgovaramo, odnosno komunalno gospodarstvo. Jer ćete u BDP-u kao sastavnici rasta navesti da građevina kao takva najviše raste od svih ostalih sektora, napravit ćete kaos sa izgradnjom kanalizacije, vodootpadnog i vodoopskrbnog sustava, ljudi će se porazboljevati, taj ćete trošak prebaciti na sve ostale ljude jer ste sa promjenom kanalizacije porušili cijeli grad. Znači, sa europskim novcima ste obnovili veleučilište grada Karlovca, obnovili ste Srpsku pravoslavnu crkvu koju kad ste doveli novu tehnologiju, i pitanje je kome je sad Mandić to pogodovao sa tom novom tehnologijom, koja je to građevinska mafija koja stoji iza Mandića da je išla u takve projekte koji se u jezgrama grada kao što je Karlovac nikada ne rade. Da se proizvode takve vibracije unutar grada koje su slomile strukturu kuća koje se nalaze u centru grada, porazbijale dakle ljudima fasade, izbacili ih iz njihovih domova, plivaju fekalije po njihovim podrumima, sve sa europskim novcem zbog promjene politika, odnosno promjene tehnologija, talpi koje se nikad ne rade u centru grada. To bi bilo isto kao da u Dubrovniku idete sa talpi tehnologijom mijenjati kanalizaciju ili u Osječkoj tvrđi. To je Zvijezda u Karlovcu. I vi ste ljude izbacili van iz njihovih stanova, iz njihovih kuća, sve sa europskim novcem. Ne samo to, nego ćete troškove aglomeracije, jer je ona sad spojena na razini županije, prenijeti na cijelu županiju, gdje ćete povećavati sada komunalne naknade kako biste mogli isfinancirati svoj kriminal pod broj 1, jer će gospodin Mandić morat objašnjavati u jednom trenutku kome si dao te radove, zbog čega si mijenjao tehnologiju koja se nikad nije radila, jer
je 1997. godine izmijenjena već kanalizacija u Karlovcu sa kreditom Svjetske banke. Nikada problema ovakvih nije bilo. Još se ta kanalizacija nije izamortizirala, vi ste išli mijenjati tehnologiju i razvalili ste grad. Ne treba nama Putin ili ne znam Hamas ili tako dalje, imamo Mandića u gradu Karlovcu koji je veća nacionalna, prijetnja nacionalnoj sigurnosti nego spomenuti ljudi. Veća je prijetnja, ponavljam, nacionalnoj sigurnosti grada Karlovca nego spomenuti ljudi. Jer će ih pootrovat sa vodom, prijeti im sada sa policijom preko gospođe Malenice koja se tako evo vozi sa policijom u autu i evo tko god da prijavi ona slučajno pokuca na vrata i maltretira ih nedjeljama još. Pa do kad više? Šta treba se napraviti? Šta hoćete vi? Na razini Hrvatske ćete maltretirati ljude sa Lex AP-om, a na razini lokalnih jedinica gdje imate i županijsku i gradsku i općinsku vlast ćete maltretirati sa policijom. Ko što ste uletili sada sa Turudićem, tako tamo uletavate sa policijom. Ovo je sustavni problem. Vas je prokazala Laura Kovesi koja je rekla da Hrvatska ima sustavni problem sa kriminalom. Sustavno ne vjeruje premijeru, sustavno ne vjeruje DORH-u, sustavno ne vjeruje gradonačelnicima vladajuće strukture. I ko bi rekao da bi gradonačelnik jednog grada u Hrvatskoj došao pod istu prizmu kao što je Beroš? E pa jesi. Jesi upropastio i ugrozio živote ljudima Karlovca sa vodom koja je odraz kao i zdravlje. Najosnovnija stvar, to je ustavno pravo im je uskraćeno. Kao što je u slučaju Beroš onemogućeno, dakle, zdravlje koje je ustavno pravo svakog građana. I još ćete im to naplatiti, još ćete ih progoniti, maltretirati ih u nedjelju, slati im policiju. Pa do kada više? Šta vama pada na pamet? Ko što se Plenković ponaša na razini država je l'État c'est moi, odnosno država to sam ja, tako si je našao pandana na razini državnog odvjetništva koji govori DORH to sam ja, ili si je našao jednog pandana na razini lokalne zajednice koji se ponaša Karlovac c'est moi, odnosno Karlovac to sam ja. Pa ta struktura će se jako brzo urušiti, jer će samo onaj kič kojim se dodvoravaju europskim strukturama, sva ona pozlatnina pada sa lika i dijela Andreja Plenkovića koji se tako častohlepno udvarao europskim strukturama, upravo te europske strukture će ga koštati glave. Jer tako si se častohlepno udvarao, dakle često na trošak zapravo hrvatskih građana, odnosno ne na interese hrvatskih građana, upravo će sada te europske strukture ući u ovu situaciju, konkretno sad sa Berošem, ali doće i Mandić na red, jer oni imaju kičmu za razliku od vladajućih. Oni imaju mehanizme za razliku od vladajućih. Oni imaju iskustva za razliku od vladajućih. I neće se ustuknut zato što je Andrej Plenković pod kupljenim medijima određenim koji financira preko državnih poduzeća rekao bu. Pa oni će reći ba. I neće dozvoliti, dakle, da se sa europskim novcem, odnosno da europska država koja se nalazi na listi visokorizičnih zemalja za financiranje terorizma i kriminala, već godinu dana smo u sivoj zoni, jedina europska zemlja. Jedina europska zemlja. Pa nije ni čudo jer našom državom Plenković ni ne upravlja i to smo dokazali preko energetskog sustava, a preko zdravstvenog sustava smo samo pokazali, dodatno se dokazalo da Hrvatskom upravlja podzemlje, da Hrvatskom upravlja kriminal i da su ovo same male lutkice koje samo s jedne strane izvršavaju, isplaćuju mali daj mi 10%, a s druge strane štite. I još pred kamerama kaže meni je najteže. Šta je sad to? Iz jednoga premijera koji je tako svesilan u jednom postane ko Kalimero sa ljuskom na glavi. Nećete više, pa vi ste dotirali državu do apsurda. Do apsurda. Da gradonačelnik preko svoje osobe koje je postavio u gradsko poduzeće šalje policiju. Pa šta je ovo? NKVD, Rusija, Sekuritate u Rumunjskoj, šta je ovo? Pa šta je vama u glavi? Komunizam je prestao u ostalim zemljama, kod nas nije. Hvala.
Za povredu Poslovnika se javio kolega Damir Mandić, izvolite. Pa članak 238, ko zna koji put zastupnik Troskot, moram to reći u ovom časnom domu, laže. On je inače čovjek zbog kojeg je 30 obiteljskih kuća poplavilo u gradu Karlovcu jer je on ljude svojim autoritetom saborskog zastupnika uvjerio da se rijeke trebaju razlijevati. On je isto tako rekao da Karlovačka bolnica truje svoje pacijente. Kad se bolnica očitovala, on dalje ništa nije rekao, samo toliko. Po tko zna koji put Troskot laže. Temeljem članka 239 izričem vam opomenu budući da ste kršili institut povrede Poslovnika i koristili ga za repliciranje kolegi Troskotu. Drago mi je da je danas ovdje gradonačelnik, odnosno saborski zastupnik Mandić ovdje, a to vam naglašavam do koje razine ide gospodin Mandić, jer on kad se obraća medijima koje on financira iz svojeg proračuna, onda obavezno naglašava da je on gradonačelnik i saborski zastupnik. I to se mora napisati. Vi ćete, gospodine Mandić, vrlo vjerojatno završiti kao gospodin Beroš i vrlo vjerojatno ćete biti na istragama gdje ćete pokazivati i morati objašnjavati ko stoji i koja građevinska mafija iza talpi tehnologije. Hvala. Za povredu Poslovnika se javio kolega Damir Mandić, izvolite. Zastupnik Troskot laže. Ne, zastupniče Troskot, vi ćete doći to vrlo brzo, vidjet ćemo ko je čija lutkica, pogotovo u gradu Karlovcu. Jer ovo što vi radite u gradu Karlovcu, znate zašto to radite, znate tko vas savjetuje i koji su vaši ciljevi. Ja sam vas pozvao još prije, dođite u grad Karlovac, kandidirajte se, idemo na izbore pa ćemo vidjeti. A što se tiče zakonitosti poslovanja i svega, vi ste zadnja osoba koja o tome treba govoriti. Zadnja osoba. Sjetite se svojih udruga kojima ste radili i kako ste završili. Kolega Mandić, ovo je druga opomena koju vam izričem jer ste ponovno replicirali umjesto i koristili, zapravo zlorabili institut povrede Poslovnika. Volio bi samo da, kao što je gospođa Koveši tražila zaštitu za zaposlenike Ureda europskog tužitelja u Zagrebu, danas pred cijelom javnosti tražim zaštitu za građane i građanke Karlovca od utjecaja Mandića, Malenice i svih onih podobnih u Karlovcu koji slušaju upravo njih dvoje na tim tajnim sastancima kad se sastaju u kriznom štabu, kada dogovaraju da idu maltretirati ljude nedjeljama popodne ili da se policijske patrole voze po Karlovcu i slučajno, eto tako slučajno je naletila patrola onima koji su prijavili da voda je nepitka. Vi ćete, gospodine Mandiću, morat objašnjavati ko stoji iza talpi tehnologije. Ko je taj majstor koji je to odlučio da talpi tehnologija koja je izvibrirala i uništila grad Karlovac, tko je doveo te mašine, jer to nije rađeno 90-ih ko što ste vi radili. Vrijeme. I vi ćete biti pozvani jer je to europski novac. Htio samo svima još rasvijetliti kako je zapravo došlo do prijetnje od gradonačelnika Mandića, to u Švicarskoj nema, gdje će on reći vidjet ćete vi uskoro. To je upravo mantra s kojim se koristi kako bi zastrašivao ljude u Karlovcu i u Karlovačkoj županiji, gdje nikad ne bi postao gradonačelnik da ga Jelić nije postavio. On ne bi tamo mogao travu šišati tjedno da ga nije postavio Jelić da postane gradonačelnikom. Kako je šta je napravio? U svom neznanju i umisleći da je sve vladar ko što misli i Plenković, dakle ušao u prijetnje ljudima i koristi dakle ljude koje je zaposlio za prljave poslove, prijetnje ljudima koji govore da jednostavno se pozivaju na Ustav i kažu želimo našu pitku vodu. To u Švicarskoj nema. Nema u Švicarskoj jer je ona decentralizirana zemlja. Gdje je još problem? Što se upravo takve gradnje, ko što se događaju u Karlovcu, prikazuju u domaćem BDP-u kao rast građevine, gdje na troškove sada već su milijunski troškovi nastali za društvo i još će se prebaciti na građane da to plate kroz komunalnu naknadu. Za povredu Poslovnika se javio kolega Damir Mandić, izvolite. Pa dobro, ovo što Troskot laže o tom potom, ono što je bitno, a bitno je za cjelokupnu hrvatsku javnost, ovi ljudi koje Troskot kao brani su zatražili sastanak u uredu gradonačelnika u ponedjeljak u 14 sati. Toliko o strahu i trepetu u gradu Karlovcu. Ono što je jako važno, Zvonimir Troskot izriče laži pod krinkom
saborskog zastupnika i zaštićen saborskim imunitetom. Hvala. Temeljem članka 240 stavak 2 izričem vam opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi, budući je riječ o trećoj opomeni. Za povredu Poslovnika mislim da je isto treća po redu. Tako je, se javio kolega Zvonimir Troskot. Članak 238. obmanjivanje javnosti. Predsjedavajući, ja imam legitimitet predstavljati ljude iz Karlovca jer su mi dali to pravo kroz izbore i ja moram govoriti o njihovim problemima. I drago mi da se rasvjetljuje sada Mandić koji nije takav kauboj ko što se ponaša u gradu Karlovcu, nego ovdje pred licem javnosti mu je zapravo poslana najvažnija poruka. Doći će trenutak kada će morat odgovarat koje je to ljudima je odobrio izgradnju kanalizacije koja je uništila u potpunosti razvalila cijeli grad.